Korona je fantastična izlika za sve projekte koji su obećani, a nisu ostvareni. Dokaz tomu je i odgovor koji nam je stigao iz tvrtke Jadrolinija. Naime, kako smo izvijestili, u siječnju 2019. predsjednik uprave te tvrtke najavio je raspisivanje natječaja za izgradnju broda Nova Postira. Natječaja ni godinu i 8 mjeseci od najave nema, pa smo 3. kolovoza poslali upit s pitanjima u kojoj fazi je natječaj i kad stanovnici Elafita mogu očekivati novi brod. Odgovor nismo zaprimili u zakonskom roku, pa smo im poslali podsjetnik. 22. kolovoza odgovaraju i poručuju kako Jadrolinija godinama održava liniju Suđurađ-Loput-Koločep-Dubrovnik i dodali. Inicijativom resornog ministarstva da se putem europskih sredstava financira gradnja brodova tipa broda Postira, angažirana je Agencija za obalni linijski pomorski promet kao nositelj projekta. Prema našem saznanju, zbog izvanrednih okolnosti izazvanih epidemijom COVID-19, ovaj projekt je trenutačno u fazi mirovanja. S obzirom na starost broda Postira, Jadrolinija svakako ima namjeru u skoroj budućnosti pokrenuti izgradnju brodova tog tipa koji bi bili moderniji i ekološki prihvatljiviji. Čisto logički razmišljajući, nameće se pitanje zašto je korona izazvala okolnosti koje su projekt stavile u fazu mirovanja, kad je natječaj prema najavama predsjednika uprave Jadrolinije Davida Sopte trebao biti raspisan 2019. Koronavirus u Republiku Hrvatsku stigao je u prvom kvartalu 2020. A s obzirom na to da je projekt zbog prijave na europska sredstva preuzela Agencija za obalni linijski pomorski promet, upit smo poslali njima. Odgovor još nije stigao. Za to vrijeme stanovnici Elafita ovise o brodovima koji su davno zaslužili poći u mirovinu. Pa ja mislim pogotovo zadnjih pola godine, godinu dana, da je to postalo očajno. Zbog toga što se brodovi kvare svako malo. Evo imamo Hanibala koji se pokvario 6 puta od kad je došao iz brodogradilišta. Ne brodogradilišta, nego remonta. A Postira se isto tako pokvarila 1-3 puta. I kad slušamo od Postiri te hvalospjeve na televiziji, na radiju, ja se slažem da je to jedna stara dama koja je odradila super svoj posao ovih 60 godina. Ali svakako da zaslužujemo bolje i svakako da trebamo novi, bolji i sigurniji brod. Težak život na otocima tako ne pokušava olakšati, čini se, nitko. Pa ja mislim ne samo od Jadrolinije, nego i od grada, da smo zaboravljeni, da niko ne dolazi, niko... Ovo je prvi put da neko pita što mi mislimo i kako bi možda trebalo da se to napravi i što bi trebalo da se napravi za otočane. Većinom su to odluke koje donosi gradski odbor Jadrolinija sami bez nekog kontaktiranja otočana. Inače, na slabu povezanosti brodove više puta su se žalili i načelnici općina s otoka Korčule i Lastova. Natječaj za brod Novo Lastovo također je bio jedan od najavljenih u obećanjima gospodina Sopte iz siječnja 2019. Što je s njim, iz Jadrolinije nisu odgovorili.